Kad god smo je zvali van, ona je pronalazila načine da to izbjegne. Nije htjela s nama u kino, na klizanje. Izbjegavala je sve rođendane. Njezina mama uvijek je govorila da Ana mora doma učiti. Ana je bila najbolja učenica u razredu. Sjećam se, kad smo došli u prvi razred, mnoga djeca su joj se smijala jer nije mogla trčati, nikad nije naučila voziti bicikl, bila je najsporija i mrzila je tjelesni. Mario je najinteligentnija osoba koju sam ikad upoznao i super je friend, ali on vam u školi trenutno ima 3 jedinice za kraj, čiste, možda čak i 4. Razrednica šizi na svakom satu razrednika i već mu je i nekoliko puta zvala roditelja u školu. On je samo na igricama i s njim možeš razgovarati samo ako si i ti gamer. Sve je počelo sa znatiželjom. Skrivale smo se i krale Jeleninoj mami iz torbe cigarete. Ja sam samo kašljala i brzo odustala. Ali Jelena sad ne krade samo cigarete, već uzima mami poskrivečki i novce. Htjeli smo imali slučaj da su se razvodili roditelji od moje sestrične, jer je tata potrošio sve novce na kockanje i igre na sreću. Njezina mama je vječno plakala kod nas. Moji su ju tješili, ali nikad neću zaboraviti kad mi je sestrična rekla da je mama ne može kupiti knjige jer je tata potrošio sve novce na igre na sreću u kladionici. Ja nikada neću zaboraviti iz bratićevog lica kada smo mu morali izvati hitno jer se on srušio jer je popio pol litre vodke. Prali smo se važni i on je odlučio prihvatiti izazov. 2 godine starije od mene i svake subote redovito se napije vani. Ana voli svima pomagati u razredu. Učitelji je obožavaju, ali nikad se ne smije. Nikad se ne zafrkava. Nikad ne ostaje s nama poslije škole. Nije išla ni na maturalac jer se bojala da će je ismijavati zbog debljine. Rekla mi je to jednom na satu tjelesnog kad smo sjedile na klupi. Rekla mi je da ne zna kako se nositi s tim, a da je najsretnija kad jede. Njegovi roditelji su se potužili roditeljima jedne naše učenice iz razreda, a ona je to onda ispričala svima ostalima. Roditelji su se navodno žalili da ne znaju što će učiniti s Marijom, da ga moraju tjerati da se probudi, da ide spavati, da se obuče, da se opere. Vjerojatno i da će najvjerojatnije zatražiti profesionalnu pomoć. Da se točno zna od koga i gdje možeš nabaviti nešto jače od obične cigarete. Jelena je bila znatiželjna i onda je nazvala tog jednog tipa. On joj je donosio redovito i s vremenom sve nešto jače i jače. A onda se još i zaljubila u njega. Ona je na kraju završila kod nas i živjela s nama 3 mjeseca. Za to vrijeme njezini roditelji su svašta doživjeli, ali ipak se nisu razveli jer se tata promijenio. Bratiću sam zaprijetio da se više nikada neću družiti s njim, ako se ovo ponovi. Taj smrtni strah. Užasno je gledati nekoga tebi dragog, najdražeg, kako se muči i umire. Bilo mi je drago što mi se konačno otvorila. Dogovorile smo se da ću joj pomoći naučiti voziti bicikl. Sad ljeta provodimo vozeći se na biciklu. Odemo na igralište. Tamo uvijek na nekog naiđemo pa se družimo. Za Anu je to ogromna životna promjena. Mislim da se par puta suprotstavila i svojoj strogoj mami i dobila pokoju četvorku. Sretna sam zbog nje. Mislim da to može samo pravo prijateljstvo. Od one iste frendice saznali smo da je Mario ostao bez računala sve do kraja školske godine i da je krenuo na instrukcije iz matematike, fizike i kemije. On samo šuti, ali je počeo skupljati nekakve trojke. Mislim da ima nade za njega. A ja onda više nisam mogla biti najbolja prijateljica jer sam shvatila da ako to ostanem da ću izgubiti najbolju prijateljicu. Mogla sam joj okrenuti leđa i praviti se da je sve u redu,
ali ja sam napravila nešto zbog čega me je mrzila mjesec dana. Sve sam rekla njezinoj mami. Mama joj je bila u šoku. Ona radi po cijele dane, nikada nije doma. Tata joj je u Irskoj i ništa nije ni naslučivala. Tih mjesec dana nismo ni razgovarale, a ja sam osjećala strašnu prazninu. Nikada se nisam osjećala usamljenija i tužnija, ali sada znam da sam svojoj Jeleni pokazala da nije krenula baš pravim putem. S vremenom će i ona to shvatiti, nadam se. Ma vjerujem. Neka vam ova naša svjedočanstva budu poticaj da ostanete na pravom putu ili se vratite na njega. Ljubav je svuda oko nas, samo se treba otvoriti. Nemoj trpjeti, nemoj šutjeti. Povjeri se bilo kome. Prijatelju, razrednici, pedagoginji, rođakinji, susjedi, bilo kome tko želi i ko može slušati. Pruži ruku, otvori dlan. Nemoj se sramiti, jer nitko nije savršen. Poštuj sebe i ne moraš uvijek biti jak. Zaplači ako treba. Budite svoji. Budite slobodni. Volite se. I budite neovisni.